vijeće grada Rijeke, nezavisne liste Davora Štimca da štima grad. A prije predstavljanja želimo vas podsjetiti da smo s velikim uspjehom predali naše liste. Županicu i županijsku skupštinu Primorsko-goranske županije. Tim okupljen u inicijativi da štima granicu, kao i za dožupane Borisa Popovića i Igora Vlajnića. Također, predano je još 5260 potpisa potpisa. Muž, liječnik, vaterpolo, olimpijac, Danijele, samo hrabro. Svjetlana Despot, Milan Zagorac. Lidija, ispričavam ti se, poslije ćemo to ovoga riješiti. Nisam više nikog zaboravila, ni samu sebe skoro. Drage Riječanke, dragi Riječani, svi vi koji ste danas u ovo predivno nedjeljno jutro došli biti ovdje s nama, hvala vam. Hvala vam što ste s nama, hvala vam što prepoznajete da u gradu Rijeke, da u gradu Rijeci trebaju promjene. Snagu koja predstavlja novu Rijeku. Kao što ste čuli, 15 žena i 15 muškaraca, iznad 60 godina ima ih 4. Čuli ste njihova zanimanja. Mi smo Rijeka. Mi smo nova Rijeka. Ljudima koji znače prestanak monopola, koji znače da neće doći do mogućeg duopola, koji znači da će ljudi koji istinski predstavljaju ovaj grad i voditi ovaj grad.